A što je radio oni pjevač koga si ti učio? Kako je on živio? Ona? Da. On je tako hodio po svijetu. Pa radio je nešto kada je odio po svijetu. Pa jeste. Što je radio? I on je kosio, radio. Po nadnice to tako idi da ti kažem, te radi. To me drugome kod sve kuće. I on je zemljoradnik bio. Je li bio Arnautin ili je bio Bosanac? Jok. Bošnjački je bio zborio. Graničar je bio iz Brnice. Dobro, graničar, ali graničar može biti Arnaut i Bosanac isto. Nije. Nije. Bošnjački je zborio, Arnautski nije umeo. Već bošnjački. Zboru ta sela tamo bošnjački. Dobro, je li on bio Bošnjak? Jes. A jesi li ti kada koju pjesmu čuo da je neko čitao iz pjesmarice? Nije sam. A ima li kod vas pjesmarica? Pa to sad, dok su se ove škole gradili, te počeli deca isti. Ove dece mali ima, ja to ne razumijem ništa. A ima li škola kod vas? Ima. Koliko ima da ima škola? Koliko ima godina? Duše ima skoro, mislim, 10 godina. Koliko? 10 godina. A gdje je on je učio pjesme što si ti, ta tvoj majstor što je tebe učio? I on je čuo negdje od svijeta. Znaš li gdje onako Ne znam. Ne Njega znam. ja nisam pitao. Je li on puno pjesama znao? Jes, on je znao dosta. Je li on pjevao isto kao što ti govoriš da ti pjevaš, onako tačno kako što bi on čuo? Jes, Isto onako. isto to tako. Jesi li ti koliko puta čuo jednu pjesmu od njega da je on pjevao? Jesam, bi me sproveo. Kako sproveo? Jedan put bi mi kazao, bi mi spevao. Pa opet ja priđem kraj njega. On je opet je povrati pa je speva. Pa ja je naučim. Što misliš, je li on pjevao uvijek isto jednu pjesmu? Ili je koji si ti sakrio ili je preskočio? Ili je pjevao isto onako? Jesi li ti primijetio to? Nije sakrio. Nije sakrio? Nije, no, isto je speva. A znaš ti govoriti arnautski? Znam, Dobro znaš govoriti arnautski. pa znam baš dobro. Jesi li Arnaut rodom? Jesam, A znaš li pjevat arnautski? Joko. Kako to, bogati? Pa ti si mladić bio, treba da znaš pjesme E, arnautske. Boga mi ne znam. Sad da ti kažem da završujem kasalje, ne znam, kad ne znam propisi da je dobro. A pjevaju li tamo arnauti kod vas? A pevaju već Amo, mogu bliže. ove pesme Jok. Da koje pjesme pjevaju? Ova šikli ove sad, ova moda sadašnja. A znaš li ti koji ovo ti je? Ne znam vam. A znaš li ti ima li u Arnauta pjesama u arnautskom jeziku o Muju i o Halilu? Ima krugovi tamo, među nas nema, već ova salja. Gdje ima, gdje? Tamo krugovi, ka Peć, jesi čuo Peć? Da, jes. Eto tamo, da, tamo pevaju arnautski. Tamo pjevaju o krajinskim junacima. Jes, A jesi ti čuo kada tako? ja Jok vam. Kako znaš da ima? Jedan put sam čuo od svijeta gdje prskaču vi naši ljudi, idu tamo pa pričaju. Peva Mujo, Halil, Alija, Gazija, tako peva arnautski. Ka Salja od ono jutro. A jesi razumio ti kad je Salja pjevao? Jesam. Ja razumio, znam, jesam razumio kad gramofon peva. Je li on pjevao dobro? Baš. Je li prava arnautska pjesma ona? Jes, A nije on preveo u bosanski jezik? nije. Ili iz bosanskog jezika na arnautski? Jok, nije. Dakle, tako arnauti To pjevaju? je Salja čuo od Arnauta, da ti kažem, on je sedio mnogo tamo, u Arnauta. Pa je čuo i onda je Salja peva.